Dobar dan, dragi moji ljudi. Hvala vam puno što ste tu u našem dvorištu. Hvala vam puno na lijepim komentarima i podršci koju dajete jedni drugima u tim istim komentarima. I ja vas pozivam, ako se još niste pretplatili, da to učinite. Naravno, to je još uvijek besplatno, a za sve vas koji želite sudjelovati na webinarima koji su uživo, imamo 4 webinara mjesečno i to je za članove kanala i to je cijena 9,99 eura. A sve informacije možete potražiti dolje u opisu videa. Ja ću staviti link gdje možete pogledati i sve teme koje su do sada bile. Sada imate onako jako puno, 20 i nešto sati materijala, tako da stignete cijelo vrijeme uživati u novim spoznajama, odnosno korisnim informacijama. Ono što je mene iznenadilo je da to članstvo traje već godinu dana. Dakle, nisam mogla vjerovati kako je to nekako prebrzo prošlo. Današnja tema o kojoj bih voljela da malo razgovaramo je dosta opet teška. Vi znate da mi ovdje na kanalu često govorimo o tim teškim temama i nekako sam baš malo prije, onako malo u pauzici između dvije konzultacije, naišla na neki video na TikToku od nekog stranog, jel? Dakle, stručnjaka koji kaže da prestanete osuđivati ljude ako odluče ne imati kontakt s članovima obitelji, odnosno bliskim ljudima u okviru obitelji, u slučaju da su ti ljudi jako toksični. Naravno, da ljudi koji imaju uobičajenu obiteljsku situaciju, koji imaju drage roditelje, braću, sestre, članove obitelji koji su pristojni, ljubazni, koji u principu su podrška kao i vi njima. Naravno da takvi ljudi ne mogu ni zamisliti kako je ne razgovarati ili udaljiti se od takvih članova obitelji. Čak i oni neki koji su jadno živjeli u toksičnim obiteljima, ali im je netko objasnio da roditelj smije djetetu napraviti što god želi, pa i ubiti ga ako ga je stvorio, znate te rečenice koje mnogi izgovaraju, onda takva djeca isto misle da moraju razgovarati sa svojim članovima obitelji koji ih maltretiraju još uvijek, iako su odrasli. Tako da imate te neke dvije kategorije po meni, dakle to su oni koji su živjeli u lijepim obiteljima, ugodnim, gdje je sve bilo kako treba, i oni koji su uvjereni da im roditelj smije raditi što god hoće, kako god hoće, u mjeri kojoj hoće, zato što je taj roditelj to objasnio još od ranog djetinjstva. I ti ljudi isto, kao i ovi koji imaju ljubav u obitelji, smatraju da roditelji su tu zauvijek i moraju biti uvijek tu kao i braća i sestre. Ja bih rekla da istina nije baš tako crno-bijela, odnosno smatram da svatko za sebe treba odlučiti i provjeriti kako živi u okviru te zajednice i kako živi bez te zajednice, odnosno kontakta. Naravno da onaj koji je odrastao u dobrim okolnostima ne može ni u najgoroj noćnoj mori zamisliti da ne bi razgovarao sa svojom majkom ili ocem, braćom ili sestrama. Naravno, onaj koji je živio u sredini koja nije poticajna i koja nije ugodna, itekako zna kakva je razlika kada ste na miru i kakva je razlika kada se netko konstantno maltretira. Dakle, za sve vas koji ste konstantno maltretirani, osuđivani, kritizirani, gdje su vam radili ko zna kakve nevjerojatne stvari, ucjenjivali vas emocionalno, gdje su možda drugim članovima obitelji govorili protiv vas, odnosno udaljavali druge ljude od vas kako bi vas pokazali da ne valjate, da niste dobri. Isto tako, ako su prijateljima i općenito o nekoj sredini u kojoj vi boravite govorili kako s vama nešto nije u redu, kako ste vi ludi, pokvareni, bezobrazni, ne znam, kakvi god, jel? Dakle, a vi poslije morate funkcionirati u toj zajednici, jasno je da ćete razmisliti možda o tome da se udaljite u potpunosti ili djelomično od takvih ljudi. Ono što je moje mišljenje je da to nije nešto što je zapravo kakvega pravilo, odnosno nije nešto što bi trebalo biti. Dakle, jasno je da bismo mi trebali pokušati graditi odnose koliko god je moguće. Odnosno, bilo bi dobro da možemo sa svima razgovarati lijepo i otvoreno. Bilo bi dobro da možemo sjesti u okviru obitelji i reći što koga smeta na način da se uspostavi neka nova regulativa u tom odnosu, odnosno da se uspostave neka nova pravila
po kojima bi onda jedna i druga strana mogla biti zadovoljnija u tom odnosu. Međutim, ako je riječ o toksičnom roditelju ili bratu ili sestri, nekada te stvari stvarno nisu moguće, zato što ako imate, recimo, narcisa u obitelji ili imate općenito nezdravu osobu, ona nikad ne vidi problem u sebi i neće razgovarati, nego će uvijek problem prebacivati na onu osobu koja je njihov taj cilj kojeg oni maltretiraju. U tom slučaju, ako ste vi ta osoba koju se maltretira, koja se stalno kaže pronalaze mane, koja se ucjenjuje, koja se stalno nešto prigovara i koja je stalni problem u toj obitelji, onda vi nekada nemate druge nego udaljiti se od tih ljudi i pustiti ih da funkcioniraju u svom životu onako kako njima odgovara. Jer ako ste vi njima bili najveći životni problem zbog kojeg su oni bolesni, zbog kojeg oni pate, zbog kojeg oni nemaju mira, zbog kojeg oni se brinu, zbog kojeg oni, ne znam ni ja, imaju određene poteškoće, onda valjda i njima samima treba biti drago da vi niste u njihovom životu, jer onda je svima bolje. Znači, logika je da vi njima uskratite svoje prisustvo kako bi oni onda s tim drugim ljudima kojima im je dobro mogli živjeti tu svoju sreću, to taj svoj mir, to svoje zadovoljstvo, jer ako ste vi problem, vi se jednostavno uklonite. I mislim nekako da je to možda nekako najviše fair strategija koja postoji. Znači, ne treba se svađati, ne treba ulaziti u nekakve nenormalne rasprave, jer to ništa neće postići s tim, dakle nećete ništa uspjeti objasniti, nego jednostavno malo utihnuti taj odnos dok ne vidite u kojem smjeru to ide. Ono što će vam se uvijek pokazati kod tih toksičnih ljudi, znači sa posebno je, kad se vi udaljite da će oni još više biti izbezumljeni i da će onda krenuti govoriti drugima o vama. Kako ćete to znati? Pa tako što će vam to ti ljudi to javiti najvjerojatnije ili ćete saznati preko nekih drugih ljudi. Onda isto tako pokušat će druge ljude odvojiti od vas. Dakle, opet neke bliske s kojima ste vi bili dobri, oni će htjeti privući na svoju stranu u smislu da ih nekako osvoje ili da kažu nešto protiv vas ili čak da im daju neke pogodnosti, posebno ako su neki ljudi pogodivi ili djeca, ili mlađe osobe koje ne razumiju stvari baš dobro, oni će njima nuditi određene pogodnosti zbog kojih će ovi vrlo vjerojatno stati na njihovu stranu jer kroz taj odnos nešto dobivaju. Naravno, ovi koji su izmanipulirani, oni ne shvaćaju da ih ova druga strana manipulira i ne znaju zašto im se to događa, ali vi znate. Dakle, vi točno znate da je njima u interesu da vas pokažu najgorima da bi oni opet ispali ispravni. I dokle god je nekim ljudima u životu cilj da ispadnu ispravni, umjesto da grade kvalitetne odnose, najbolje se maknuti od takvih ljudi. Dokle god je nekom u interesu da ispadne dobar, a da druga strana ispadne loša, najbolje se maknuti od takvih ljudi, nevezano za to tko je ta osoba. Dokle god je nekome u interesu da druge pokaže nenormalnima, a sebe normalnom osobom, treba se odmaknuti od takvih ljudi. U onom trenutku kad ta osoba pokaže malo pristojnosti, kada pokaže volju, energiju, iskrenu, namjeru da nešto riješi, da prizna svoje greške i da prestane lagati i da prestane izmišljati i da prestane drugim ljudima govoriti o tim stvarima, onda postoji jedna zgodna baza, znači kvalitetna, da se tu nešto mijenja. Dokle god su to ljudi koji optužuju druge, a misle da su oni ispravni i pri tome rade i dalje iste manipulativne taktike i rade manipulaciju na svim nivoima i drugi ljude pokušavaju pridobiti za sebe da bi drugoga ocrnili, tada možemo reći da se nismo pomaknuli s mrtve točke i da je bolje u tom slučaju ukinuti svoje prisustvo tako da oni žive te svoje sretne živote jer nemaju za čime ni žaliti ako ta druga osoba ništa ne valja i nije dobra, treba im omogućiti da nastave sretno živjeti bez te smetnje koja im je toliko problematična. To je moje mišljenje na ovu temu. Nekako mi bude žao kada vidim koliko, posebno kod nas na Balkanu, je veliki problem, dakle, gdje se misli da ti roditelj smije raditi što god hoće i da roditelj ili braća ili sestri ti smiju, ne znam, stvarati koje kakve probleme bez da vi reagirate, jer kao no, morate trpjeti jer to se tako podrazumijeva. Niko nikoga ne treba trpjeti. Bit je da se volimo, bit je da poštujemo jedni druge, bit je da razgovaramo, bit je da budemo iskreni,
Mislim da je ideja da trebaju biti odnosi obostrano s poštovanjem, a ne samo poštovanje roditelja prema djetetu, nego i poštovanje roditelja prema odraslom djetetu. Ako to izostane, onda ne možemo reći da je riječ o ravnopravnom odnosu i ne možemo reći da je riječ o odnosu dvoje odraslih ljudi, bez obzira kako su tu relacije dijete i roditelji. U svakom slučaju poštovanje mora postojati, a neki ljudi ne znaju ni što znači ta riječ. Tako da, evo, vi razmislite za sebe. Ono što vidim, dakle, po društvenim mrežama, kada netko kaže nešto protiv neke svoje obitelji u kojoj se našao, vidim sad imate onaj cijeli dolje incident u Bosni gdje se govori o onom čovjeku koji ima dvije žene i gdje ta žena govori što je doživljavala u svom djetinjstvu, vidim da ju jako vrijeđaju i napadaju zbog tih rečenica koje je izrekla. Mi ne znamo stvarno kako je bilo u njenom djetinjstvu i ko sad tu govori istinu i bilo ko od nas ko se petlja ne možemo znati, to samo znaju oni koji su se u tome našli, jel? Ali stvar u tome da vidim da jako osuđuju jer kako se usudila nešto tako grozno reći, a istovremeno grozne riječi pršte i s jedne i s druge strane. Dakle, ne možemo reći da s ove druge strane nema tih teških riječi. Dakle, što je stvar? Dakle, kaže se roditelj smije raditi što god hoće i svi smo mi nekada trpjeli nešto grozno, pa smo opet ovakvi ili onakvi. Pa neki su trpjeli nešto grozno, pa su, nažalost, jel, dakle, jako u teškoj situaciji i emocionalno vrlo osjetljivi, a neki su možda se iz toga izvukli, svako je drugačiji i ne može svako jednako podnijeti. Dakle, ne možemo osuđivati ljude koji nešto ne mogu podnijeti i nešto im više ne odgovara. Ti ljudi imaju pravo na svoj mir. Tako da svakome treba dopustiti da se ponaša onako što je najveći mir za tu osobu, odnosno ne možemo dopustiti i tražiti od ljudi zapravo da trpe nešto što je za njih nepodnošljivo. U tom slučaju, ako je nešto nepodnošljivo, mislim da je korisno odmaknuti se. U svakom slučaju, ja bih voljela da svi ljudi mogu sjesti za stol i razgovarati. I mislim da je to nekako najbolje. Ja recimo sa svojim roditeljima, sad govorim iz vlastitog iskustva, nisam imala takve situacije. Iako mnogi kad ja govorim o ovoj temi, možda iz nekog razloga misle da ja govorim to na temu svog vlastitog života, pa su znali, da mi je čak i stigao komentar, ti baš ono kao imaš problema sa svojim roditeljima. Evo, na iznenađenje nekih takvih ljudi koji komentiraju, zaista to nije istina, odnosno imala sam jako, jako lijep odnos s mojom pokojnom majkom i jedino što mi je žao što više nije tu među nama, evo sad će biti ove godine skoro 10 godina i vjerujte svaki dan je se sjetim i svaki dan mi ona dođe da mi je žao što ne može uživati u nekim trenucima u kojima ja danas jesam i što ne znam. Kad se nađemo gore na kući, meni bude žao što nije tu da, ne znam, zajedno sadimo to nešto što smo planirala saditi i tako, tako da definitivno smo imali jedan prekrasan odnos i žao mi svakoga ko se nađe u drugačijim odnosima s majkama. Mislim da je to jako vrijedno i da je to blago koje imamo, taj odnos s majkom, ako je kvalitetan, ako nije, može biti ogroman, nevjerojatan teret na leđima i to je nešto što treba čovjek onda rješavati, jel? Kroz mnoge tehnike, odnosno kroz osobni razvoj, a isto tako i što se tiče mog odnosa s tatom je vrlo, vrlo korektan, jako dobar. Tako da ono najviše kad smo zajedno se smijemo i zezamo i mislim da nema tu puno prostora za ovakve komentare, ali evo nažalost ljudi prosuđuju nekako površno ni ne znajući kakva je nečija situacija. Žao mi je kada ljudi ono, razumijete, nekako gledaju sa strane, nisu upućeni u nešto, pa eto temeljem nekog sadržaja misle da ja nešto navijam za nekoga, nešto ne navijam, nego samo govorim o problemima u kojima se ljudi nalaze i s onim što ja čujem na individualnim konzultacijama, znam kako je mnogim ljudima teško s njihovim vlastitim roditeljima, a isto tako mnogim roditeljima je teško s njihovom djecom. Ima situacija neugodnih i s jedne i s druge strane. Mislim da kroz vrijeme, kako ide, ali kroz neku budućnost, ti odnosi će biti sve izazovniji i sve teži. Nažalost, malo se uči o komunikaciji, malo se uči o poštovanju drugih. Nekako mislimo da se to podrazumijeva ako neko zna govoriti, da zna i komunicirati, i ako neko čuje, da zna i slušati, odnosno da može itekako čuti što mu ta osoba govori, to jednostavno nije tako. Aktivno slušanje je nešto što bi mnogima trebalo da malo uključe svoju pažnju i da se malo više fokusiraju na to što im neka druga osoba govori,
umjesto da cijelo vrijeme ponavljaju svoje i pokušavaju ispasti u pravu po ko zna koji put, ili naravno sebe možda da stave ulogu, pardon, ulogu žrtve, što mnogi roditelji rade, kao i mnoga djeca, gdje onda ispadne da ta druga osoba njih uništava i radi im probleme. Ako je to tako, onda i za jednu i drugu stranu najbolje da nisu zajedno, jer ako roditelj ili dijete tvrdi da ih druga strana uništava, onda valjda treba se riješiti toga, a baš ti koji tvrde da ih se uništava, najviše žele se i dalje naći u toj nekoj interakciji. Dakle, vidimo koliko je to kontradiktorno, kao i u partnerskim odnosima, ti mi ne valjaš, ti si grozan ili grozna, ali daj budi tu pored mene da te još malo maltretiram. Tako je, jel, dakle, u ovim obiteljskim odnosima. Dragi moji ljudi, dobro razmislite kakva situacija je kod vas. Nikad ti odgovori nisu jednostavni, ni te odluke nisu jednostavne. Mislim da treba dobro promisliti prije toga, ali ako vam je život lakši, jednostavniji i bolji bez tih nekih ljudi, u svakom slučaju treba ih poštovati izdaleka i možda imati neki kontakt koji je povremen, ponekad ili slično, a nekada, ako je riječ o izrazito toksičnim ljudima i zlim ljudima, onda svakako treba izbjegavati taj odnos koliko god je moguće i pokušati živjeti sretno, naravno, u sve ono što trebate napraviti da se oporavite od takve relacije, pa onda naravno nastaviti sa svojim životom u onom smjeru koji vama odgovara, nastojeći da to sve što je loše ostavite iza sebe. Eto. Hvala vam puno koji ste tu, hvala vam puno što pratite ovaj sadržaj, molim vas napišite vaše iskustva, napišite vaše mišljenje o ovoj temi, kažem, jako je teška i neugodna. Ono što nikako ne volim je to što ljudi misle da vam neko smije raditi nešto samo zato što ima tu ulogu. Dakle, nema vam pravo partner ili partnerica raditi što hoće samo zato što su partner ili partnerica, isto tako ni majka ni otac, isto tako ni dijete, isto tako ni brat i sestra, kao što ni vi nemate pravo raditi ljudima nešto što vi hoćete, a njima ne odgovara samo zato što imate neku ulogu u njihovom životu. Treba doći do povjerenja, do poštovanja, treba doći do kvalitetne iskrene komunikacije, treba doći do toga da ta ljubav i ta pažnja i to povjerenje prevlada, a ne sve ovo grozno što o čemu govorimo, a to je svađa, netrpeljivost, zavist, ljubomora, osveta, ucjenjivanje i sve ono ostalo što se događa u tim toksičnim odnosima. Hvala vam puno i želim vam divan dan. Doviđenja.